Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji, srdačno vas pozdravljam u emisiji Liječnik vam savjetuje. S vama je danas doktorica Katarina Marušić, a moj gost je gospodin Srećko Karić. O ratu uvijek govorimo s negativnim emocijama. Uz rat vežemo nesreću, patnju, strah, na kraju žrtvu i smrt. Danas ćemo u emisiji govoriti o žrtvi kao uspjehu, iako mnogi od naših branitelja nisu više s nama ili su oboljeli od različitih psihičkih poremećaja, njihova je žrtva, uspjeh i pobjeda zapravo omogućile su nam život u slobodi. Gospodine Karić, evo vama ću prepustiti da se predstavite našim slušateljima. Evo, hvaljen Isus i Marija i vama u studiju i svim slušateljima. Jako mi je drago da ste me pozvali, pogotovo što je nedavno, zapravo ovih dana se obilježava dan pada grada Vukovara i što imamo jednu goruću situaciju koja se događa ispred Ministarstva branitelja. Moje ime je Srećko Karić, ja sam inače hrvatski branitelj koji je otišao s 18 godina u Domovinski rat. Pripadnik sam prve gardijske brigade Tigrova. Od početka do kraja rata gotovo sam sva ratišta prošao. 3 puta sam tijekom rata i ranjavan. Danas sam kao 70% invalid i u mirovinu sam otišao s 2000. godine i od onda se, nekako mogu reći, aktivno bavim sa promicanjem vrijednosti koje su proistekle iz Domovinskog rata. Meni je baš drago da je moj današnji gost, evo netko tko nije liječnik, jer obično emisija se bavi tako nekakvim bolestima, psihijatrijskim, raznim, nego je čovjek koji je jedan od nas i još je evo sudionik Domovinskog rata, a sami ste rekli danas je nekako posebno u znaku sve Vukovara i događaja iz tog vremena. Kada danas pitam ljude, najčešće u nekakvim grupnim terapijama, pacijente, je li rat gotov, oni uglavnom, znači više od pola njih, kaže da nije. Onda ja ponovim pitanje, pa pitam, dobro, je li za vas Domovinski rat gotov, da preciziram koji rat? Oni se malo pogledaju i dalje kažu, nije. Kao onda i ovi koji su bili nisu znali je ili nije više i oni kao se priklone ovima i kažu ma nije gotov rat. To je ta jednostavno ljudi koji su bili u ratu, znači naši branitelji, često puta još uvijek nekako evo i 20 godina poslije žive u tom vremenu. Vi ste bili ranjeni nekoliko puta, rekli ste sad, prošli ste mnoga ratišta, zapravo gledali ste smrti u oči. Kako ste preživjeli rat? Kad vas to pitam, ne mislim kako ste preživjeli kako ste ostali na životu, kako ste preživjeli sudjelovanje u nečem, evo, iz čega ljudi i dan danas zapravo nisu u glavi izašli. Pa evo, s obzirom da se družim sa kolegama, psihijatrima i psihoterapeutima, pa su mi oni utoliko pomogli da razdvojim neke elemente zašto je konkretno kod mene, mogu malo to čak i stručnije pojasniti, a ujedno i sa nekakvim svojim aktivizmom sam došao do nekih podataka. Naime, kako sam krenuo, kako sam rekao, sa 18 godina, to su vrlo značajne godine u kojima vi toliko ne razmišljate o svojoj sudbini. To je za vrijeme rata je to zapravo jedan plus za vas, jer svatko tko je osnovao obitelj sa 30 ili 40 godina, on u tom trenutku ima puno više za izgubiti. Koliko god da smo mi bili nezreli vojnici, jer prosjek godina u profesionalnoj vojsci je bio između 18 i 23 godine, tako da ta energija s kojom smo mi išli može se reći čak jedna mladost ludost, ali ona je se pretvorila u mladost plemenitost sa vrlo jasnim ciljevima i utoliko je nama mlađima to bilo lakše sve preživjeti, a kada sam razgovarao sa svojim zapovjednicima koji su uglavnom bili stariji ljudi, oni su uvijek rekli pa da, naravno, ali mi moramo biti malo oprezniji. Prvo kao zapovjednici imamo odgovornost prema vama mlađima, u ostalom i vojnici ste, ali trebamo tu odgovornost pokazati vam da nam je stalo, ali s druge strane upravo ono što sam rekao, vi imate možda manje za izgubiti, ja imam doma djecu, ženu i tako, što je nekako bliže obitelj nego što vam dođe majka ili otac, njih ostavite nakon 18. godine, pa ste utoliko odgovorni za sebe i mogu reći da nisam se osjećao traumatiziranim tijekom Domovinskog rata, nego čak šta više pronašao sam upravo tu svoj dom, a sa 18 godina već sam imao motivaciju i vrlo jasno zašto se nalazim u Domovinskom ratu, što sam dijelio sa svojim suborcima, a uvijek je ta motivacija bila to domoljublje i obrambeni mehanizam, zapravo branili smo vlastiti dom.
Pa bez obzira evo što ste, kao što kažete, u to vrijeme zaista bili mladi, mnogo evo vaših suboraca koji su danas u nekakvoj možda evo zrelijoj odrasloj dobi isto su tad imali vaše godine, kao što kažete prosjek je negdje 18 do 23, imaju posljedice i imaju ozbiljne posljedice. Pa evo, možda našim slušateljima i obiteljima, možda ne samo braniteljima koji nas slušaju, nego dapače i njihovim obiteljima, bi bilo dobro da čuju koji je bio onaj vaš obrambeni mehanizam koji ste vi evo do dana današnjeg primijenili, kako ste se borili, rekli ste nemate posljedica, nemate možda evidentnih nekih posljedica koje vas sprečavaju u svakodnevnom životu, ali evo da vašu nekako logiku razmišljanja tog podijela s njima. Pa evo ovako da vas samo ispravim, dakle tijekom Domovinskog rata nije postojala nikakva posljedica, no međutim ona se javila nakon ranjavanja jer prvo dolazi do jednog fizičkog stresa samoga tijela, a nakon toga mozak tek procesuira što se dogodilo i tijekom liječenja, moje liječenje je trajalo gotovo 5 godina, zapravo preskočio sam jednu eru po pitanju umjetnosti, kulture, nisam se snalazio u vremenu i kada sam iz tog vojnog života nakon toga liječenja došao ponovno u civilni život, to je bio veliki šok. Nisam se odmah snašao i tada počinje ono što mi danas nazivamo posttraumatski sindrom, jer u Americi se događa nešto, i oni naravno imaju problema, ali je sustav dobro razrađen gdje postoji, vi ćete to jako dobro prepoznati, znači postoji socioterapija. Socioterapija je prijelaz iz bolničkog u civilno, ali taj međuprostor kako naviknuti određenog pacijenta na civilni život je vrlo važan kako kasnije taj pacijent ne bi obolio od psihičkih oboljenja. Da smo to primijenili odmah u početkom, nakon Domovinskog rata, imali bi danas manje slučajeva PTSP-a, a to je ono uključivanje u zajednicu i kako zajednicu naučiti da se ophodi prema ljudima koji su imali određene traume. Tako da danas ja sam također oboljeli od PTSP-a jer je on došao refleksno s obzirom da imam veliki postotak invalidnosti i puno rana po sebi, dugo godina liječenja, morala je ostati neka trauma i svako ko kaže da njemu nije ništa zapravo bježi od suočavanja sa samim sobom, no međutim bitno je naučiti to držati pod kontrolom. Moje držanje pod kontrolom prvenstveno je vjera u Boga i tu sam pronašao, ne mogu reći da sam odmah, bio sam ljut i na Boga, bio sam ljut i na ljude oko sebe i to je sve proces, ali nakon toga kada sam kako se kaže, pao na koljene i zavapio dragome Bogu, njemu to prepustio u ruke, tada se jednostavno su se događala, svaki čovjek može za sebe reći mala čudesa u kojima je došlo do izlječenja, a paralelno sa tim što možda ja danas i zamjeram nekim braniteljima, a to je da se nisu aktivno vratili društvu, pa barem kroz nekakav oblik rekreacije. Mm-hmm. Za mene je tu bio važan fitness, jer je on uvijek nekako dostupan, u manjim sredinama je to puno teže, ali dakle nekakav aktivizam koji je prvo sportska rekreacija, bilo koji oblik, i da je on discipliniran. To je vrlo važno za svakog oboljeloga, ne samo branitelja, ne za svaku traumu, gdje jednostavno iscrpljujete svoje tijelo, pojačava se serotonin i tu ste već napravili pola posla svojim doktorima, da oni mogu lakše se i suočavati sa tim problemom koji vi imate. Dakle, to je ono što ja nisam zapustio, bez obzira što sam bio u invalidskim kolicima, kasnije na štakama i puno još problema, preko 13 operacija da bih uopće danas bio u društvu, da se na meni ne vide te sve posljedice, ali disciplinirana rekreacija je bila presudna i naravno, kao što sam rekao, i vjera. Evo, koliko ste vi kao 70% ratni vojni invalid limitirani u svakodnevnim aktivnostima? Vjerojatno sad ste rekli, sad ste se već potpuno... Da, ali evo to u početku, na koliko ste sve i kakve ste sve teškoće proživljavali? Baš u tom nekakvom svakodnevnom životu. Pa meni je, evo, fizičko ću kratko, da ono ne ispadne da kukam. Dakle, imam problema sa lijevom rukom, sa desnom nogom, u plućima imam 3 gelera, smanjen mi je kapacitet kisika u plućima, imao sam na licu nekoliko operacija, problema sam imao sa vilicom, sa žvakanjem i tako. Dan danas ljevak sam, a lijeva ruka mi uništeni su mi živci, ulnaris i još neki živci pored, tako da jedva pišem zapravo i to izgleda dosta ružno i moje kretanje je i danas da povremeno, evo, kada dođe hladno vrijeme kao što je i sada, da ja sa 40 godina ipak šepam, ali to nije toliko vidljivo uvijek, ali uglavnom to je taj problem i
Što se tiče samih svakodnevnih aktivnosti, u početku je to bilo vrlo teško se naviknuti, jer sam ja i prije bio sportaš i brz sam po prirodi, dosta akcije i onda stalno petljaš, nešto ti spada i tako, ali to sam s vremenom kroz treninge sam uspio nekako izjednačiti da sam došao na 90% svoga kapaciteta nego što je bilo prije ranjavanja, ali ono što je ostala je ta psihička posljedica, a to je da sam osjetio se limitiranim utoliko da je netko odredio za mene, stavljajući me u mirovinu. Ja nisam htio ići u vojnu mirovinu, htio sam ići na školovanje. Ja sam skrenuo sam za medicinskog tehničara, kasnije za fizioterapeuta. Htio sam možda postati liječnik opće prakse ili se prebaciti na kriminalistiku i dati još nekakav svoj obol kao domoljub. Sa svojih 25 godina sam otišao u mirovinu. Za mene je to bilo presudno, kao dao sam svoje i sad trebam odživjeti. I tu je zapravo nastao problem. Rane su tu, profesionalni vojnik kad ode u Domovinski rat morao je, i u svaki rat, mora jednostavno znati da određene posljedice slijede. Ja sam se s tim pomirio, ali na ovo neuključivanje u društvo, mirovina je dvosjekli mač danas. Zapravo vi ste limitirani, a ja kao sportaš prije i sa sadašnjim iskustvom nakon 5 godina sebe liječenja kroz sport mogu puno dati kao jedan poluprofesionalac, a isto tako i mogu puno dati u društvu, jer u konačnici moje znanje koje se primijenilo tijekom rata je snaga preživljenja. I danas možete i pomoći i psihijatrima, psihoterapeutima, psiholozima, a isto tako u bilo kojem segmentu u sportu, recimo možete biti jednostavno motivacijski trener u kojem možete nekim svojim sportašima itekako ukazati kad se nađete u jednoj, ajmo reći vizualno, u opasnoj po smrt situaciji, kako iz toga proisteći, pronaći mir. To je profesionalni vojnik svaki imao u sebi, jer ne bi iznjedrio taj rat i ostao živ. Tako da taj aktivizam je limitiran i smatram da sam tu iznimno zakinut. I mogu reći koliko god da imam duhovan mir, osjećam jednu potrebu o tome govoriti, da branitelj nije dao sve za sebe, nego da ih treba uključiti u društvo, naravno vidjeti ko ima više potencijala i taj potencijal okrenuti, da je to za dobrobit naše zajednice. Evo, rekli ste da ste od 2000. čini mi se u mirovini. Kao mlad čovjek ste znači prestali najboljim s 25 godina. Često ljudima i starim ljudima, dakle koji su odradili svoj životni vijek, kao što ste rekli, mirovina je dvosjekli mač i zapravo život izgubi smisao nakon odlaska u mirovinu, jer ne znaju što sad s tim vremenom. Kako se vi nosite s tim? Što radite? Evo, možda bi bilo zanimljivo, spomenuli ste fitness, pa evo, što radite? Pa radio sam gotovo 10 godina kao fitness instruktor. Nakon mirovine vi ne možete više biti na nikakvoj plaći, niti u firmi, ali zato možete nekakvim volonterskim radom ili kroz nekakav honorar koji vam ima pravo sportska udruga uplatiti. Tako da sam sudjelovao u organizaciji boks mečeva našeg proslavljenog boksača Stjepana Božića. Tu je još bio jedan tim ljudi, to su uglavnom sve bili branitelji i to je velika stvar bila za nas. Uz to sam još mogao davati velike nutricionističke savjete ljudima koji su se upravo teško oporavljali nakon određenih ozljeda kao i ja, kroz sport, kroz oblike vježbi, jer sam sve to prošao na sebi. Stvarno sam specifičan po tome pitanju, jer dići se doslovno iz invalidskih kolica i danas otrčati 3 km je veliko, iako postoje bolovi, ali to je zanemareno. Znači, moguće je ostvariti velike rezultate i zašto ne bih to nekome pomogao. Ali osim toga, smatrao sam da treba govoriti to na jednoj još većoj razini, tako da sam i pisao nešto o tome, imao sam svoj blog, dosta sam, savjetovao, imali smo te mečeve gdje sam dosta ljude onda povukao sa sobom da krenu trenirati. Bilo je tu puno i branitelja, ali i civilnih žrtava, a i bavio sam se nešto sa djecom koji su imali probleme kod kuće, znači bilo je tu bio alkohol ili nekakvo fizičko zlostavljanje, pa sam nekako pokušao tu njihovu energiju smjeriti u pozitivno, a to je recimo u te fitness. Nakon toga, evo, to je bila ta razina 10 godina, a od 2011. sudjelujem u stvaranju knjige Preživio sam Vukovar i Ovčaru sa mojim prijateljem Vilimom Karlovićem, koji je ujedno i autor te knjige.
Zapravo, opet ste napravili uvod u moje sljedeće pitanje. Znači, u periodu negdje od 2008. do 2011. ste sudjelovali u stvaranju knjige Preživio sam Vukovar i Ovčaru. Zapravo ste glavni suradnik na toj knjizi. Koliko vam znači pisati o ratu? Kako se nosite sa sjećanjima na te ratne strahote? Pa, kada je autor knjige Vilin Karlović pisao svoju knjigu, ja sam počeo svoju. Nismo se uopće dogovarali o tome svemu. I on je meni poslao te sve materijale, da nekako još dodamo nekakve stvari, da razmislimo u kojem smjeru će to sve ići. Ja sam njemu poslao svojih nekih 300 stranica i nasmijali smo se tome svemu, nevjerojatno, ali paralelno smo radili na jednoj priči. Ta moja knjiga, da li će izaći ili neće, još ne znam. Stavljeno je na papir, treba puno dorade, ali zato je Vilim odradio jedno veliko istraživanje, gotovo 2 godine. Ja sam mu tu pomagao koliko sam mogao, koliko sam imao i znanja. Uglavnom nisam ja ništa pisao u knjizi, ja sam samo jedan manji dio možda istraživao i dolazio do nekakvih rezultata, sugestija i toga svega, ali sam bio aktivni sudionik, moralni, kako bih rekao, Vilimu, jer smo bili nekako najbolji prijatelji i prošli smo sve ratne strahote. On je bio i moj zapovjednik, stariji od mene, tako da dao sam jedan veliki obol, ajmo reći, u stvaranju te knjige, a kasnije, nakon što je knjiga proistekla, uzeo sam tu knjigu i osmislio sam jedan način promoviranja te cijele knjige, a da to nije čisto trgovine, nego da ima jednu duhovnu dimenziju, jer ta knjiga upravo govori o snazi preživljenja, znači bez obzira na strahote koje su se dogodile, govori o pozitivnim stvarima, a i Vilim, ja i dečki koji su oko mene branitelji, možemo reći da baš u toj snazi preživljenja puno govorimo, jer smo pokazali na svojim primjerima da se nismo zapustili, ni fizički ni duhovno, i osjetili smo taj poziv da trebamo o tome što više govoriti. Sudjelujete u projektu pod nazivom Put vjere i nade. Recite nam malo nešto o tome. Pa dakle, kada je knjiga prvo je izašla u sklopu Večernjeg lista u nekih 8000 primjeraka, to je odmah planulo. Imali smo nekoliko promocija, klasičnih promocija knjige, no međutim nakon 4. ili 5. promocije dosta je tu bilo i biskupa koji su došli do nas, biskup Mile Bogović, Jure Jezerinac, Vlado Košić i tako. Dali su nam jednu podršku, jednu smjernicu i rekli su: ova knjiga je prvo duhovna, a onda braniteljska, onda nekako domoljubna, nije obrnuto. Pa utoliko vam to daje nekakav legitimitet da ju upotrijebite kao svjedočanstvo. To je bilo jako silno, pogotovo za autora. Ja nisam toliko shvatio da bi možda smjeli ići u tome smjeru, ali Vilim je rekao: pa ako je tako, ako je to jedno svjedočanstvo, onda stvarno o tome treba govoriti. Jer to više nije samo poziv i promocija nas samih, nego se stavljamo u ulogu malih apostola. I ako možemo nekome pomoći, Bogu hvala, tako bi trebali reagirati. Nakon toga smo imali promociju u Zadru, i to zahvaljujući Zadarskoj nadbiskupiji. Tamo nam je prišla glavna suradnica Ines Grbić, koja je ujedno koja je glasnogovornica Zadarske nadbiskupije, napravila jedan dobar članak i rekla je: malo ću vas i ja pogurati sa svoje strane koliko mogu, i tako je nastao taj jedan trojac gdje smo u sklopu nedjeljnih misa, pred kraj same mise, sam govorio o svjedočanstvu. Jedno od svjedočanstva, ima ih nekoliko u knjizi, to je trajalo između 5 do 7 minuta, tako da sam prošao gotovo sve župe u Hrvatskoj. A nakon toga imali smo tribine i predavanja u školama o Domovinskom ratu, ali upravo naglasak na toj snazi preživljenja, o nekim dobrim stvarima koje su događale tijekom Domovinskog rata. Tako su nam se otvorila vrata i hrvatskih katoličkih misija, tako da sam prošao i Švicarsku i Njemačku i Nizozemsku, Austriju. Evo, priča još nije stala, no međutim 3 godine već djelujemo, i to gotovo svaki vikend. I sad do 9. mjeseca zadnje gostovanje je bilo u Vrbovcu, u Župi, i nakon toga smo se Vilim i ja dogovorili da ću ja malo uzeti pauzu, barem po pitanju same knjige, ali ne aktivizma dalje po pitanju Domovinskog rata, a Vilim će preuzeti dalje, nastavit će sa gostovanjima, što u Hrvatskoj. Otvorila se Australija, Amerika, knjiga je prevedena na nekoliko jezika i zapravo tek sad cijela priča počinje.
Kao što ste spomenuli, surađujete s doktorom Božidarom Popovićem, kojeg smo isto pozvali u emisiju, ali on danas nije bio u mogućnosti biti ovdje s nama. Doktor Popović je psihijatar koji radi inače u Našicama i koji se između ostalog nešto intenzivnije bavi posttraumatskim stresnim poremećajem. Kako je došlo do vaše suradnje s doktorom Popovićem? Pa upravo zahvaljujući knjizi. Naime, mi smo imali promociju u Župnoj dvorani u Našicama i nakon toga nam je prišao doktor Popović i rekao je volio bih organizirati promociju knjige, tribinu ili predavanje, što god već imate od toga, u Belišću i u Valpovu, s obzirom da tamo živim iako djelujem u Našicama. Inače, Božidar nam je pristupio na način da je rekao da on kao psihijatar se bavi volonterskim istraživanjem što se sve dogodilo na području Vukovara i općenito u Slavoniji i Baranji, jer ipak taj Vukovar je nekako glavna točka Domovinskog rata i tu se uvijek lome sva koplja, tako da on želi stručno u tome sudjelovati i rekao je, ali treba mi neko kao što ste vi da imamo svjedoka. Jer ti kao branitelj si svjedok, a on je struka, znači možemo se nadopuniti, a ne ulazimo u ulogu pacijent-doktor, nego suradnici. To je veliki iskorak i utoliko je to jedan pionirski projekat i to je upravo ono što sam naglasio, to je taj socioterapski pristup gdje psihijatar pokušava naučiti branitelja da se nazad vrati u zajednicu, a zajednicu ponovo nauči kako prihvatiti nekoga sa traumom. I nakon toga smo odradili tih nekoliko promocija u organizaciji doktora Popovića i shvatili smo da zapravo imamo iste ciljeve. Doktor Popović ima u svojim stručnim predavanjima jedan od naziva je posttraumatski uspjeh. Ja do tada nisam to mogao shvatiti što mi zapravo radimo. Znao sam da i postoji snaga preživljenja, ali posttraumatski uspjeh mi je baš nekako bio jasno definiran. Znači, postoji posttraumatski sindrom, a nešto u drugom smjeru je posttraumatski uspjeh. A mi smo već imali jednu definiciju kroz to svjedočenje, a on je tu dao taj stručni dio. Tako da smo shvatili da ako bi se udružili i pokušali osmisliti jedan novi projekat u kojemu bi stavili politiku na stranu, nego se samo bavili isključivo društvenim radom i nekakvom kulturnim umjetničkim uzdizanjem i terapijskim, naravno, prilagoditi priču svakodnevnom životu, da nije samo struci, to jasno, nego da on može pojasniti ljudima koji bi se trebali liječiti, a još to nisu učinili, a s druge strane opet da ja aktiviram i njegovu struku gdje se vidi mogućnost izlječenja kroz takav način rada. Jer ja kao branitelj koji sam obolio od PTSP-a sam ipak uspio upravo na način na koji on to prezentira. Tako da smo puno s tim zapravo dobili. Ovo što ste sad spomenuli, u biti upravo branitelji se često puta javljaju sa latencijom od nekoliko godina dok uopće postanu svjesni da taj problem koji imaju ne mogu sami iznijeti. To je zapravo jako dobro kad se na neki način sa više strana njima priđe i motivira ih se da se liječe i da si pomognu. Iako doktor Popović večeras nije s nama, mi smo snimili jedan kratak razgovor, pa predlažem da ga poslušamo. Kao psihijatar i psihoterapeut zadnjih 10 godina u svakodnevnoj praksi radim s veteranima Hrvatskog obrambenog rata. Uvijek volim reći da su moji pacijenti i naš zajednički rad meni inspiracija i nadahnuće za sve što sam do sada kreirao. Tako sam uz terapijski rad razvio vlastito razumijevanje psihotraume koju sam uobličio u stručni članak koji je u lipnju 2003. godine izašao u Slovenskoj reviji za psihoterapiju pod nazivom Epistemologija psihotraume, posttraumatski stres ili posttraumatski uspjeh. A on je nadahnut heroizmom, srčanošću, hrabrošću ratnika Vukovara 1991. Pomoć u konceptualiziranju ideje imao sam mom prijatelju i kolegi psihijatru i terapeutu Zinku Štajdoharu. Paralelno s tim formirali smo nas nekolicina, neformalnu skupinu aktivista i volimo se zvati štovatelji Vukovara 1991. Nekolicina nas pretraživala je zadnjih 10-ak godina internet, posebno mreže stranice vezane uz Vukovar 1991. Shvatili smo da dijelimo iste vrijednosti i razumijevanja, te da iz različitih perspektiva, vojne, povijesne, obavještajne, pravosudne, promatramo značaj fenomena Vukovara 1991. i danas. Ubrzo je došlo do posjeta Vukovaru, obilazak pojedinih lokacija gdje se odigravala sama bitka za Vukovar i tako smo nastali kao štovatelji Vukovara 1991. U tim pričama fokusirali smo se na ljudi jer smatramo da su ljudi najveća vrijednost jednog naroda
a te priče su zapravo prožete njihovom hrabrošću, junaštvom, spretnošću, zajedništvom, domišljatošću, brižnošću, otpornošću, prkosom, hrabrošću i humorom i ljubavi. Te iste priče su nam dale snažan poticaj za daljnje aktivnosti. Te ovim putem zahvaljujem svojim suradnicima, gospodinu Novoselcu, Đurkoviću i Ivo Beku na našoj dugogodišnjoj suradnji. Nažalost, Vukovar 1991. jest jedna od najvećih tragedija suvremene Hrvatske. Naime, poginulo je previše ljudi na tako malom prostoru. Brojne obitelji zauvijek je obilježilo vrijeme Vukovara iz jeseni 1991. godine. Ipak, mnogi su preživjeli, unatoč opsadi grada od 87 dana od nadmoćnijeg neprijatelja. Jedan dio onih koji su odlučili otići na izvjesnost proboja do Nuštra uspio preživjeti, a na tisuće njih su preživjeli srpske koncentracijske logore unatoč nezamislivim zlostavljanjima. Na temeljima koncepta Frederika Labella, s kojim sam imao prilike upoznati o 3 razine ljudske patnje, preživljenje, postojanje i bivanje, započeo sam istraživati najveću vrijednost Vukovara 1991. a to su ljudi. Taj koncept mi je dao razumijevanje i teorijsko zaleđe koje me motiviralo da potražim preživjele i u razgovoru s njima i započnem bilježiti njihova iskustva preživljenja. Mnogi su ljudi preživjeli unatoč velikoj vjerojatnosti smrti, uspjeli su se spasiti. Mene u istraživanju upravo to zanima. Otkud im snaga, o čemu su tada razmišljali, što ih je bodrilo, što ih je snažilo, koja su im potencijali i resursi bili potrebni da prežive, koja iskustva, vještine ili znanja su im bila potrebna za preživljenje. Nakon nekoliko prvih razgovora osjetio sam da se radi o tako poznatom, a opet o tako nepoznatim pričama, koje nemaju svrhu samo faktičkog bilježenja događaja iz prošlosti, već kroz svoju malu priču nude pozitivne emocije snage preživljenja. Stoga sam stupio u kontakt sa doktoricom Jelenom Marković iz Instituta za etnologiju i folkloristiku koja se zainteresirala za projekt i od tada je ona moja savjetnica za teorijska i metodološka pitanja istraživanja priča i pričanja u samom istraživanju. Nakon nekog vremena projekt je i obličen pod nazivom Kultura preživljenja, male priče Vukovara 1991. koji dalje traje. Ključni naglasak je da su preživjeli imali upravo baš specifične resurse i potencijale za preživljenje. Nakon jednog susreta s jednim od mojih sugovornika iz istraživačkog projekta Marijanom Malamašem, inače 100% ratnim vojnim invalidom iz Vinkovaca, ratnikom i braniteljem Bogdanovaca, dok sam se vraćao kući, počeo sam razmišljati kako zadnje više od 2 desetljeća naše društvo uranjeno je dominantnu kulturu traume s naglašenim velikim pričama iz Domovinskog rata, ratnim zločinima, takozvanim lažnim braniteljima, s naglaskom na informacijama o proživljenim traumama u prošlosti prožitih negativnim emocijama. Nadahnuće tog razgovora sa Marijanom dalo mi je razmišljati za jedan moj stav da kada govorimo o Domovinskom ratu, da uz pogled u prošlosti, dakle kako na tragično, tako i na pozitivne iskustva preživljenja, važno je i poželjno pogledati u smjeru na koji način prošlost ima smisao danas u sadašnjosti i sutra u budućnosti. Nije dovoljno govoriti samo o prošlosti kroz prizmu informacija, već ih povezati s pozitivnim emocijama, s pozitivnim pričama iz prošlosti. Unatoč urađenosti naše kulture u takozvane dominantne velike priče Domovinskog rata, otvaranjem prostora malim alternativnim pričama, mi od aktualne kulture traume stvaramo kulturu preživljenja. Taj koncept sam Marijanu čast nazvao Dva oka. Zadnjih 5 godina u Belišću u studenom organiziramo projekt Vukovar 1991. u Belišću. Tako je to bilo i ove godine u gradskoj čitaonici i knjižnici Belišće. Jedan od naših gostiju prijašnjih godina bio je sam Srećko Karić, suvoditelj projekta Puta vjere i nade, nastalog na knjizi Vilima Karlovića Preživio sam Vukovar i Ovčaru. Vrlo brzo smo ostvarili blisku suradnju jer smo prepoznali da dijelimo iste vrijednosti, te smo ove godine pokrenuli idejni projekt Veteranski centar. Iako je Srećko bivši ratnik, pripadnik Tigrova, prve gardijske brigade, sada u vojnoj invalidskoj mirovini nakon oporavka od teškog ranjavanja, a ja psihijatar koji nisam ratovao, sudjelovao u ratu, ali svaki dan radim s veteranima Hrvatskog obrambenog rata, smatram da upravo ujedinjenjem Srećkovog iskustva i znanja uz naš zajednički entuzijazam i srčanost moguće načiniti nove korake i iskorake u sadašnjosti i budućnosti. Evo, poštovani slušatelji, poslušali smo zajedno razgovor sa doktorom Popovićem. Gospodine Karić, smatrate li da javnost dovoljno zna o događajima prije, tijekom i nakon Domovinskog rata?
Pa ne, to i je osnovni problem. Naime, nije stvoren jedan, ajmo ovako da slobodnije kažem, nije stvoren jedan stožer. Mi imamo danas stožer za obranu Vukovara, imamo stožer koji promovira i pokušava pronaći načine kako Domovinski rat smjestiti danas u politiku, kako staviti kao okosnicu stvaranja današnjega društva, no međutim ono što se nije događalo, ali to ne smijemo zamjeriti braniteljima, to trebamo možda nekim drugim ministarstvima, da su prepoznali kako kulturno djelovati i promovirati vrijednosti koje su proistekle iz Domovinskog rata. Naime, Židovi nakon drugog svjetskog rata imali su veliku tragediju i to je bio silan holokaust, no međutim ono što su oni napravili upravo je na taj način da su kulturološki djelovali. Oni nisu bili ratnici, ali su uspjeli prikazati tu svoju žrtvu kao jednu silnu žrtvu da se ne bi ponovilo i stavili su tu jedan edukacijski element. Naravno, iz toga je proistekao i film i knjiga i napravili su jedan veliki brend. Ne treba bježati od toga svega skupa ako je u konačnici plemenita poruka. Mi to nismo napravili. Hrvatskoj je kroz tu jednu tragediju dana jedna milost, a to je upravo kao što je i na tragediji holokausta što se dogodilo Židovima, je da na području Europe nije bilo takve žrtve i da nam je na jedan način Hrvatskoj i dužnost da upravo tu žrtvu zna uobličiti i prikazati je cijelome svijetu i zbog toga ta aktivnost kroz određene medije bi trebalo plasirati i prikazati na način da može svatko to protumačiti i onome kome to nije dano. Danas je dana informacija, ali nije dana emocija. I to je ono što je najveći problem. Informaciju dobivate kroz politiku, a emociju dobivate kroz umjetnost. Svaki branitelj sa svojom žrtvom može ispričati vlastitu priču, ona je silna, ali netko od struke tu treba se pobrinuti da plasira tu cijelu priču i da ona naiđe na plodno tlo. Zbog toga smo mi upravo i osnovali građansku inicijativu Veteranski centar i idejni projekt Veteranski centar u kojem želimo promovirati upravo te neka pozitivna iskustva i da se ne bavimo ratom. Rat kao rat je jedna tragedija i ne smijete govoriti o tome slavimo Domovinski rat. Nema u tome ništa dobroga. Nego slavimo žrtvu koja je proistekla iz Domovinskog rata. Kao što je žrtva Isusa Krista. Ta žrtva Isusa je dala najveće poruke današnjice, a na kakvoj je silnoj žrtvi je rađena. Tako smatram da i sa našom domovinom. Mi smo otišli u rat za spas vlastitoga naroda, isto to je nekako Isus napravio. Tako da ta žrtva je silna ako gledamo i sa duhovne razine, a i ako gledamo i sa današnjeg, ko nije vjernik, sa edukacijske razine i dužnost nam je to promovirati. Evo ovo što ste rekli, s jedne strane kad se govori se premalo o ratu, odnosno ta priča nije plasirana na adekvatan način. A s druge strane, kad se govori o ratu, govori se onda u kontekstu posttraumatskog stresnog poremećaja, depresije, žrtve i gubitaka. Na ljude to ostavlja dojam bespomoćnosti i tragedije koja je na kraju donijela samo tugu i smrt. A nije tako. Da, događa se upravo da takav način, ajmo reći, pripovjedanja, što kroz mediji, što kroz politiku, je zapravo dovela do velikog broja suicida. Jer cijelo vrijeme svakodnevno plasiranje takvih informacija dolazi do beznađa i naravno ako imate pacijente koji se bore sa psihološkom traumom, utoliko dolazi u tom beznađu pa kako moj život sad dalje ima smisla kad iz toga ništa ne može dobro proisteći i ljudi dižu ruke na sebe, poglavito branitelji, ali trebamo govoriti o civilnim žrtvama koje također imaju tu traumu, a trebamo govoriti o obiteljima branitelja koji također su potpuno zanemareni. To su žene branitelja, to su majke tih branitelja, očevi, a danas imamo novu generaciju koje danas društvo zanemaruje. To su djeca tih branitelja i djeca civilnih žrtava. I upravo zbog toga nam je dužnost nama, braniteljima i općenito društvu da promoviramo te vrijednosti, da govorimo, kažemo da, ja sam teško proživio, ali zahvaljujući tome sam ostvario to i to.
taj model treba primijeniti u društvu. Tu je veliko, poglavito govorimo o mediju koji jednostavno nema jezik kako ispričati nešto po pitanju branitelja, općenito po pitanju nekakve traume, jer uvijek govori o senzaciji. I na takav način treba vrlo, vrlo oprezno pristupiti kada govorite da to proističe, da ove nove generacije mogu iz toga nešto naučiti. I kada postavite na tu razinu, onda smisla ima i Domovinski rat. Onda vaša žrtva, poglavito ljudima koji su, evo ja ću se sad uhvatiti Vukovara s obzirom da je goruća tema, tamo je poginulo preko 6.000 ljudi, od toga gotovo pola je bilo civila i danas kad neko sluša u Vukovaru što se događa, danas u državi uvijek je na tim područjima najviše i tih suicida i tog beznađa, jer niko ne slavi tu žrtvu osim kad je 18.11. A zapravo tu žrtvu treba slaviti i govoriti o njoj tijekom cijele godine kako bi upravo pomogli ljudima sa tim pričama da ne dižu ruku na sebe ili u konačnici da stvaramo jedan pozitivno oblak u kojemu se ne vidi to beznađe, nego da pače. Svaka žrtva koja je dana nije uzaludna. I kad vi postavite neke parametre, na primjer, što malo ljudi danas zna, nismo imali šanse dobiti Domovinski rat, a dobili smo ga. To je čudo, to je jedno Božje čudo o kojemu se vrlo malo govori. S druge strane, Vukovar nije izdan, tu su se napravile velike žrtve, ali da se nije dogodio Vukovar i ta silna žrtva tih svih stradalih ljudi koliko je poginulo u tome Vukovaru, ko zna da li bi danas uopće postojala ta država. Na Hrvatska kakvom danas oblikuje, ko zna koliko bi ljudi još stradalo da se nije dogodila tragedija Vukovara. I kada postavite te elemente, onda shvatite da ta žrtva ima smisla. Isto tako ljudi koji su otišli izvan Hrvatske, u Švicarsku, u Njemačku, svima se kaže, danas im je lijepo. Da, ali oni su otišli sa jednim malim koferčićem i ostavili su sve iza sebe, a gdje im je tu nekakva hvala za to sve skupa, ne mogu više danas ni doprinijeti društvu, jer su oni sad izgoni, nakon što su vratili osobnu iskaznicu, više nisu ni pripadnici ove države, nego su stranci, ni lijevo ni desno. Tako sa svih tih elemenata i ti u iseljeništvu trebaju govoriti kolika je njihova žrtva bila, ali evo djeco, mi smo ipak nešto ostvarili, zahvaljujući našoj žrtvi imate to i to. Branitelj također može reći, ja osobno imam dijete od 3 godine i mogu reći, da, jesam, ranjen sam, otišao sam, izgubio sam mladost, nisam se mogao školovati, zakinuli su me, otjeran sam u mirovinu, sve je to u redu. Ali na ovoj žrtvi sam ja ipak izgradio obitelj da mi danas postojimo, a aktivizmom se bavim i pokušavam govoriti o pozitivnim stvarima. Bilo je puno humora u Domovinskom ratu, bilo je puno ljubavi, prijateljstva, bilo je puno molitve, bilo je ja da se mogu vratiti sutra u ono vrijeme, osim da nema pucnjave, ja bih se ponovo vratio. Neko će reći, to je bio neki plemenski način življenja. Pa da, ali upravo kad se vratimo u povijest, te male zajednice su kreirale danas zapravo ovo što imamo. Mi smo se zatvorili u svoje kuće, ne znamo gotovo ni svoga susjeda, a u Domovinskom ratu imate jednu zajedničku žrtvu, a to je da vi sebe stavljate u prvu poziciju da spasite onoga iza sebe. I to je nesebično. I to je nesebična ljubav i kad se ona promovira, tada sve drugo ima smisla. Tako da iz te ljubavi koja je proistekla iz Domovinskog rata ima toliko puno za pričati i silnog potencijala u tim braniteljima da kroz emociju govore što je sve dobroga danas u društvu zahvaljujući toj njihovoj tragediji, ali nemamo glasnogovornika. Glasnogovornik danas je u Savskoj, ali i to je silna žrtva i oni se iznimno puno trude, ali nema onaj kulturološki moment koji nam danas treba, a to je da se treba Domovinski rat promovirati, odnosno ja uvijek kažem žrtva koja je proistekla i vrijednosti koje su proistekle iz Domovinskog rata. Premalo se snima filmova, premalo je dokumentaraca, premalo smo zastupljeni na Hrvatskoj televiziji. Postoji samo jedna emisija od 45 minuta u cijelome tjednu koja vodi gospođa Marija Miličević. To je to. Po pitanju, evo vi imate emisiju pa ubaci se neko, radio postaje gotovo da ne zovu. Dakle, nema od toga da se promovira. Kada se knjige izdaju, uvijek je to na lokalnoj zajednici da odradi, nikad nikakve reklame i tako da taj model mi kroz Veteranski centar želimo pronaći način kako bismo mediju ukazali da je to veliki potencijal. Kao što sam rekao, Židovi su imali veliku žrtvu i nikome se ne da pričati o tragediji jer je to muka da uopće proživite to, ali kada ju stavite na edukacijski element i kada promovirate na taj način i uspjeh i iza toga stoji da ćete
educirati djecu da slučajno ne potegnu za oružjem, da čak tu postoji snaga oprosta i puno drugih plemenitih stvari koje su postavljene, onda sve nekako dobiva jedan dobar koncept i može se iz toga puno raditi. Od pjesme, od plesa, od knjiga, od filmova i to je ono što mi u ovom trenutku guramo. Hvala vam, gospodine Karić. Predlažem da poslušamo malo glazbe. Sklopljene oči Isusa mog, patnja i mrak. Dan kad i hladan kamen plačuć čeka kraj, dok sveta krv i voda na zemlju pada, žrtvom hraneć trs Božih vinograda. Nek utihnu želje, ma neka sve stane, kad snagom križa ispuniš mi dan. Čuvaj me i vodi snagom križa svoj, kroz pustinje sve, nemirna mora. Ostavljam sve što me dijeli od tebe, snaga križa tvoj sad živi u meni. Poput vjetra dođi i povi mi grane, nek utihnu želje, ma sve neka stane, kad ljubavlju raja Isuse sa križa tvog tiho pokucaš na vrata srca mog. Nek utihnu želje, ma neka sve stane, kad snagom križa ispuniš mi dan. Čuvaj me i vodi snagom križa svoj, kroz pustinje sve i nemirna mora. Ostavljam sve što me dijeli od tebe, snaga križa tvoj živi u meni. Snaga križa tvoj živi u meni. Snaga križa tvoj živi u meni. Poštovani slušatelji, ponovo ste s nama u emisiji Liječnik vam savjetuje. Moj gost danas je gospodin Srećko Karić. Ono što me se posebno dojmilo bilo je kada ste žrtvu koja je podnesena za slobodu naše zemlje povezali s uspjehom. Naime, u radu s pacijentima koji boluju od posttraumatskog stresnog poremećaja svakodnevno se borimo s prošlošću, a u njihovim životima ta prošlost se čini nepopravljiva i producira jednako tako ispraznu i tešku sadašnjost. Međutim, vi stavljate naglasak na važnost žrtve i što je najvažnije, žrtvu povezujete s uspjehom, a to mijenja cjelokupnu percepciju stvarnosti, pogotovo ljudi koji su direktno zahvaćeni posljedicama rata. Govorite kako iza svake žrtve postoji potencijal kojeg treba znati usmjeriti. Na što po tim mislite? Pa ovako, svaki taj potencijal je jedinstven, zbog toga i postoje radionice doktora Popovića i mene,
gdje ja kao branitelj mogu znači se poistovjetiti sa većinom žrtava koje su prinesene sa tim pacijentima, a doktor Popović može to kao struka prepoznati koje su vrijednosti koje taj branitelj u sebi nosi. Ja mogu kroz emociju to osjetiti, a on ipak može kroz tu informaciju. Na taj način se onda može pacijent usmjeriti. Kažem, individualan je pristup u tome svemu, ali ono što je jedinstveno svima braniteljima, već sam to i ponovio, a to je da nismo imali šanse dobiti ovaj rat, da svaka ta žrtva koja je prinesena tijekom Domovinskog rata je doprinijela da danas imamo tu domovinu i da imamo slobodno društvo. To kako je društvo danas izgleda, za to nije kriv branitelj. I tu on treba podvući crtu. S druge strane, branitelj treba sebe limitirati i ne previše se uvlačiti u politiku, jer nisi stručno educiran za to sve. U redu je sudjelovati, jer svako od nas u državi mora imati nekakve osnovne elemente da prati politiku, ali to za samoga branitelja je dosta pogubno. Jedno je kada braniteljska udruga ili krovna organizacija braniteljske udruge istupa u javnosti, ona je preuzela od svakog pojedinca sve informacije i plasira ih. To je onda, tako to treba izgledati, ali kada se svaki branitelj bavi politikom u vlastitoj kući, to izgleda destruktivno, jer onda tu nema toliko smisla govoriti o bilo kakvom uspjehu, jer je dosta se pokazuje jedno beznađe, jer današnja politika nema jednostavno prema braniteljima nekakav element kako bi to razriješila. Stoga branitelj mora proisteći od svoje žrtve i govoriti, upravo staviti ono, vi kao psihijatar ćete to shvatiti, doslovno uzeti dva papira. To je ono što sam ja radio. Stavimo negativnosti na desnu stranu, ali ajmo sad vidjeti šta ima tu pozitivnoga. To je jednostavno terapija koju možemo napraviti sami doma i vidjeti da li ja volim pjevati, da li volim plesati, da li volim pisati, da li volim se baviti bilo kakvim rekreacionim sportom, staviti tih 10 elemenata i iz toga napraviti, u redu, znači ja sam teško ranjen, evo ja ću govoriti o osobnom primjeru, teško sam ranjen, nije bilo malo šanse da skoro i prohodao sam, danas ne da hodam nego trčim, dakle to je moj uspjeh, ali ja sam od uvijek imao u sebi potencijal biti sportaš i danas bi bio vjerojatno profesionalni sportaš sigurno u nečemu, eto nisam, ali to ne znači da ne mogu aktivno djelovati i dalje nešto doprinijeti. Ja sam to tu sebi pronašao. Vilin Karlović, autor knjige Preživio sam Vukovar i Ovčaru, sebe je pronašao u pisanju. Znači, opet govorimo o uspjehu. Ima obitelj. Znači, uvijek trebamo staviti, ja volim okvire. Bitno je sve staviti u okvir i za to ne morate biti psihoterapeut ni ništa. I u tim okvirima, unutar tih okvira djelovati. Ako ste skloni pisanju, rekreaciji, ovome onome, imate lijevo desno, uspjeh je. Ako ste uspjeli osnovati obitelj, to je već veliki uspjeh. Ako to dijete je danas dobro u školi, ponovno uspjeh. Ako imate mir u kući, ponovo je uspjeh. Ako ste aktivni među braniteljima kroz braniteljsku udrugu, uspjeh. To sad što niste daleko dogurali, to ne mora značiti ništa, ali bitno je da ste aktivni na tom svom polju, tada se udruživati sa drugima koji razmišljaju pozitivno i ponovo prenositi tu informaciju, ona se tako gradi. Dr. Popović kroz psihijatriju zna upravo reći jednu dobru rečenicu, ono što se naglašava, to se povećava. Ako govorimo o traumi, onda ćemo otići u sve veće crnilo, ali ako govorimo o tome da ja sam izranjavan, ali imam fantastičnu obitelj, ovaj drugi pozitivno kaže, pa da, ja isto. Ajmo te naše obitelji udružiti da vidimo kakva su nam djeca, pa djeca, na primjer, dobro igraju tenis, pa ispojimo, pa odjednom proistekne to da su to super sportaši. To je hrvatski uspjeh. Tako da to su vrlo jednostavni elementi. Naravno da tada treba u jednom trenutku doći i profesionalac, bio to pravnik, ekonom, ali to je već sad stav društva gdje mi pokušavamo s veteranskim centrom ukazati da sav taj potencijal koji želi neko pokrenuti i krenuti na pozitivno, podići još za 2 razine. I onda staviti to baš na važnosti društva gdje onda i ministarstva mogu djelovati kroz određene projekte, povući možda neka sredstva iz EU fonda i na kraju oploditi taj projekat da imate nekakvu financijsku korist i tada imate materijalnu korist, a imate i duhovnu korist za sebe. Tako da elementi tim idu nekakvim procesom. Iz iskustva u radu sa pacijentima, primjetno je da je rat, naravno, osim psihičkih teškoća, ostavio i duboke duhovne rane.
Vidjela sam brojne primjere kojima i uz farmakoterapiju i uz psihoterapiju je zapravo pomoć duhovnika promijenila život. U vašem životu kolika je važnost duhovnosti kao temelja mogućeg izlječenja ili barem zalječenja? Pa u ovom trenutku, dakle, ja sam se razvijao nakon ranjavanja duhovno i nije to došlo preko noći, ali zahvaljujući recimo i knjizi Preživio sam Vukovar i Ovčaru, ušao sam u tu duhovnost malo jače, jer biti za ambonom i govoriti je velika milost, veliki blagoslov. A kao griješnik nemam prava na to. Jeli? Tako da sam tu već osjetio da je to da me Bog pozvao k sebi. A sad je na meni koliko ću daleko otići. Tako da tu sam osjetio možda i neku kontemplaciju, ali ne mogu govoriti o onim dubokim strukturama, ali dovoljne da me usmjeri. Očistio sam neke razine svoje nečistoće i smatram da svaki branitelj, ono što je zanemareno, a je upravo je to da ne rade dovoljno na duhovnoj razini. Sport je nešto što je bitno, ali imate jednu dobru rečenicu: u zdravom tijelu zdrav duh. Znači vi počinjete sa nekakvom rekreacijom. Možete kopati u vrtu i saditi mrkvu, to je rekreacija, ali ako niste duhovno razvijeni, ako niste otišli u crkvu, ako ne molite se, kod mene je Sveta Krunica svaki dan, ja ju izmolim odmah ujutro i nekad ću reći onako odradio sam to, a nekad ću biti stvarno u tome svemu, ali to je napravljeno. To je opet okvir djelovanja bez kojega ja ne živim, a ja mogu raditi sve normalne stvari. Ja ne volim ni ljude koji u duhovnosti puno govore o tome, jer onda imam osjećaj kao da je uzeo Bibliju pa me mlati po glavi pa kaže Isus te voli, ja kažem a boli brate. Nego na jedan način volim to držati za sebe i postepeno puštati i drugim ljudima kad govorim o vjeri, volim im podvaliti vjeru, da ni ne znaju šta ih je pogodilo, a da se to otvori na njima. Tako da i kroz sva predavanja, kada su u školi, nikad ne govorim Bog je tu uz vas, nisam ja svećenik, ali uvijek naglasim na tome da kroz određene pripovjetke, kroz priče i kroz svjedočenje zapravo im podvalim na taj način tu duhovnost, a isto tako i braniteljima. Kroz sva gostovanja mi imamo iza sebe preko 300 gostovanja, dosta je bilo kroz braniteljske udruge i moram osjetiti taj jedan nemir koji je vladao među braniteljima i među braniteljskim udrugama gdje odmah, ne valja ovo, ne valja ono, politika upiranjem prstom, prozivka, psovka i to. Govorim o pojedincima, ne želim generalizirati, ali kada dođemo u društvo gdje su branitelji uključeni u aktivnosti crkve, tu nema prozivke. To je ono fantastično, tu se osjeća jedan mir i u tijekom razgovora su birane riječi i nema povišenih tonova. I utoliko vidite da ti ljudi nisu u tolikoj potrebi i kada dođete kod tih branitelja doma, oni su puno više napravili. Ujedno ti branitelji su uredni i da idu kod psihijatra i psihologa. Svaki svećenik će reći kada dolazi do nekog određenog duševnog poremećaja, jeste li posjetili psihijatra? To je, tako to treba izgledati, a onda kad ti kažeš da i tu sam aktivan, odlazim povremeno ili stalno, nebitno, ali sam ovdje došao kod vas na ispovjed, jer to je samo, to je čišćenje. Za mene je to presudno i ja život bez Boga više ne bih mogao zamisliti, iako nije bilo gotovo polovicu mog života tako. Mogu zahvaliti puno Ines Grbić koja je u tome i Vilimu Karloviću koji se doslovno prepustio djelovanju Duha Svetoga, tako da su to velike stvari koje su se nama dogodile tijekom ove 3 godine po pitanju promocija knjige. Ja sam doživao čudesa, da nisam imao šanse negdje promovirati, da sam ostao negdje zameten u snijegu i na koji način su se neke stvari realizirale samo zahvaljujući toj molitvi. I duhovnost, tu kažem u zdravom tijelu, zdrav duh, to treba povezati. Aktivnost, ali apsolutno danas branitelji kada su i u šatoru, ja uvijek kažem, jesu imali molitvu, jer je bio svećenik, jer tu dobivamo taj mir. Tada su to pročišćenje misli, tada je čovjek manje u potrebi i kada nastupa i stupa u javnosti, on istupa u miru. To više nisu samo njegove riječi. I to je ono što je bitno. Ako ste vi u ogorčenju, ako ste u svađi, ako ste, tu onda dolazi do jednog egoizma, do taštine koju vi ne prepoznajete u tom trenutku i onda zapravo čitavu tu priču vi kao govorite o braniteljima, o populaciji, a zapravo govorite o svojoj traumi. I onda to ima jedan prizvuk, neko ko nije emotivno uvučen, a imamo gotovo 50% hrvatskog stanovništva, više nisu emotivno uvučeni u taj Domovinski rat, ne prepoznaju taj način pripovjedanja, da taj čovjek
bi želio, on dobro govori, ali osjećate taj duhovni nemir. I onda rezultat današnjih branitelja je možda lošiji utoliko jer nisu duhovno posloženi. Vrlo kompleksan i težak proces i zbog toga treba raditi na duhovnosti da bismo mogli i doći do svih ovih rezultata u kojem danas branitelji i djeluju i politički tako. Ući u politiku, apsolutno, ja ne znam zašto mi bi trebali imati više svećenika u politici zapravo, jer tada bi taj duhovni mir se pronašao, jer je to oporavak cijeloga društva. Nažalost, mi idemo u jednome drugome smjeru, to je smjer Europe gdje zapravo te duhovnosti nema, ide se na nekakvim kvazi duhovnostima i sličnome, a imamo nešto što nam je dano na ovim prostorima, samo to trebamo uzgajati. Dragi slušatelji, polako se bližimo kraju emisije, pa ako imate pitanje za mog gosta, možete nazvati na broj koji vjerojatno već dobro poznajete, 232-7777. Dobro, dok nam se netko ne javi. Evo, što biste iz vlastitog iskustva savjetovali našim slušateljima, članovima njihovih obitelji, koji se i danas, 20 godina poslije, još uvijek bore s posljedicama rata? Od kuda, kako da krenu? Recimo, netko tko još ništa za sebe nije učinio, a traumatiziran je. Prvo, ono što dr. Popović i ja radimo, treba početi o tome govoriti. Krivo je reći da treba to gurati sve pod tepih, jer upravo to je jedan potencijal, ogromna energija koja izjeda iznutra ako se ona ne manifestira kroz govor ili kroz bilo kakav oblik umjetnosti. Prvenstveno smatram da se treba obratiti struci. To ne znači da ako ti odeš psihijatru ili psihoterapeuti da si ti automatski pacijent na način pacijent, da trebaš ostati u bolnici, da postoji sad tu da treba piti nekakve tablete ili slično, ali razgovor i otvaranje je nužno. Čak i u grupnim terapijama, jer u tome trenutku što dr. Popović, naravno i drugi psihijatri rade, vi jako dobro znate da radionice gdje imamo okrugli stol i gdje imate 10 ljudi koji nikada nisu otvorili usta, a imate 10 u vanjskome krugu koji pričaju u tome, odjednom vas potaknu da niste vi sad tu posebni u tome svemu, da ima još toga i da kad krenete o tome govoriti, odjednom ste dio nekakvog tima i to više nije takav teret. I stoga nakon 3., 4., 5. terapije već imate nekakve rezultate. Smatram da je psihološki pristup vrlo bitan i razgovor apsolutno sa svećenikom i, kako sam rekao, rekreativni sport. To je 1, 2, 3 kod mene posloženo i ono što ja kažem, već sam spomenuo, a to su okviri djelovanja, jer tada imate jednostavno lijevo, desno, gore, dolje. I unutar toga nekad ćete pokleknuti u duhovnosti, pojačate rekreaciju. Pokleknete u drugome, obratit ćete se doktoru. Bitno je imati taj krug jedan u kojem ste vi pod kontrolom. I ta disciplina po pitanju branitelja, da ne šarate od, kako se zna reći nekad u žargonu među mladima, od joge do droge. To vam je kao mi mladi, pa sad smo malo duhovni, a onda se našmrćemo. Tako i ovdje po pitanju bilo kakve traume ne treba ići ekstremno, nego postaviti dobre stupove. Dobar stup je svećenik, dobar stup je psihijatar i dobar stup je sport i kroz to se prožima obitelj i onda odjednom vam je dano da poznate sve te vrijednosti. Zapravo je vrlo jednostavan. Ne treba sad tu dodati 10 elemenata, nego samo 1, 2, 3. Naučimo prvo slova, pa onda idemo dalje. Ono što me se posebno dojmilo u današnjem razgovoru je kad ste rekli da hrvatski uspjeh je svakako slobodna ova naša domovina, ali hrvatski uspjeh je uspjeh zapravo i svakog branitelja koji danas ima svoju obitelj, koji ima nekakvu strukturu u njoj, koji ima mir. Mislim da upravo vi kao branitelj, kada govorite sa svojim kolegama, suborcima i kada takve vrijednosti naglašavate, onda zapravo taj hrvatski uspjeh postaje puno širi, dobiva jednu drugu dimenziju i o tome zapravo treba govoriti. Pa evo, ja govorim i civilnim žrtvama i ljudima koji nisu to sve proživjeli. Ja kažem, nemojte misliti da vi na sebi nemate traume i određene ožiljke. Naime, svi koji ste boravili na prostoru tijekom Domovinskog rata, samo slušati to i u vijestima da se govori i tako provesti 4-5 godina, to je isto žrtva. Ko zna gdje biste danas bili i koliko biste uspjeli u životu da nije bilo toga rata. Znači, niste ni svjesni da ste zapravo dali žrtvu za tu domovinu. Ne možemo svi biti ratnici. Treba postojati logistika. Onaj ko nije emotivno uvučen u to
i taj je puno izgubio. Samo mu to treba znati na kakav način prikazati i tog branitelja mu približiti kao i civilnu žrtvu. Vrlo je to jednostavan element, samo je to, nažalost, u ovom trenutku kroz naš veteranski centar koji je idejni projekat, nismo još u Ministarstvu branitelja, ako smo bili tamo, predložili taj projekat, rekli su da to je u redu i da će pokrenuti, ali evo, stalo je to sad sve, mi bez ministarstva ne možemo ići dalje, bez donacija, bez povlačenja nekih sredstava. Za sada je to nekako na lokalnoj zajednici gdje gostujemo, kroz prezentaciju knjige, kroz film, kroz glazbu. Eva Kirchmajer-Bilić, koja je inače pijanistica, ona ima svoju glazbenu radionicu. Nevjerojatno je da branitelji pjevaju, plešu. Zašto ne? S druge strane imamo filmsku umjetnost gdje Biljana Čakić promovira svoje filmove o Domovinskom ratu. S druge strane imamo doktora Popovića kroz radionicu, mene kroz nekakve tribine i radionicu i samo naglašavamo te stvari, ali eto, ako neko od ministarstava ipak pruži nam šansu da to podignemo na veći nivo, ćemo uspjeti, ako ne, djelovat ćemo i dalje na ovim razinama, jer to je jednostavno jedan moj poziv i dok sam ja živ to će ići. Poštovani slušatelji, vjerujem da vam je ovih sat vremena razgovora o hrvatskom uspjehu brzo proletjelo. Želim nam svima da možemo osjetiti zahvalnost prema svim onim ljudima koji su nam omogućili da živimo u doduše maloj i opterećenoj, ali ipak slobodnoj zemlji. Nadam se da će nam priča mog sugovornika, gospodina Srećka Karića, biti poticaj da bez obzira jesmo li zdravi ili bolesni, mladi ili stari, iskoristimo one potencijale koje imamo ili koji su nam, evo, barem preostali. Gospodine Karić, od srca vam hvala na sudjelovanju u emisiji Liječnik vam savjetuje. Emisiju je danas uredila i vodila doktorica Katarina Marušić. Pretpostavljam da, evo, gospodin Karić je sve rekao u ovih sat vremena, pa niko nam se nije od slušatelja javio. Lijepo vas pozdravljam do idućeg susreta za mjesec dana. Hvaljen Isus i Marija. Tiho dotičeš me ti, budim se novi je dan. Tvoja ljubav nježno otvara mi oči, moj se ostvario san. Rijeke žive vode natapaju mi dušu, ti si tu, nije me strah. Tvoja ljubav nježno otvara mi oči, moj se ostvario san. Moj je put na tvome sada putu, srce mi vjeruje, zna da moj je put na tvome životnome putu, srce mi Isuse zna. Moj je put na tvome sada putu, srce mi vjeruje, zna da moj je put na tvome životnome putu, srce mi Isuse zna. Natapaju mi dušu, ti si tu, nije me strah. Tvoja ljubav nježno otvara mi oči, moj se ostvario san. Moj je put na tvome sada putu, srce mi vjeruje, zna da moj je put na tvome životnome putu.